Dobrodošli, dobro večer. Hvala što ste došli. Danas ćemo pričati o znači osnovnim temeljnim filozofskim postavkama joge, bez kojih nijedan jogi nije jogi. To su neke osnovne stvari. To su zapravo principi ponašanja, jer većina ljudi misli da mi koji se bavimo jogom se bavimo asanama i cijeli dan skačemo. Cijeli dan samo radimo pozdrave suncu. Naravno da to nije tako. I naravno da joga kao takva, budući da je cijela joga filozofija i ima cijeli sustav koji je vrlo, vrlo jasno razrađen, pa temelji se na Patanđalijevim yoga sutrama, za koje ste vjerojatno čuli, jeste li čuli. Patanđali je, reći ćemo tako, jedan mitski lik. Nije strašno važno tko je to napisao. Yoga sutre kao takve su jedno vrlo, vrlo kratko djelo. To je 196 aforizama. Aforizama znači pa stihova, pretty much. Mi ćemo danas pričati o jednom. Pričat ćemo 2 sata o jednom. I bit će nam malo. Možemo pričati o ovom danas dugo, dugo, dugo vremena. Dakle, yoga sutre su djelo koje se... o kojem se kontemplira, nad kojim se kontemplira, i kad recimo tek krećete u svoju neku jogijsku praksu, kontemplirate nad svakom sutrom jedan dan. Znači, jedna sutra je jedan dan i to nije dosta. Nego kad završiš, onda kreneš iz početka i shvatiš da si prošli put potpuno drugačije shvatio to nego sada. Naravno, zašto? Jer si bio u nekom drugom stanju, jer si bio u nekom drugačijem raspoloženju, jer ti je život bio drugačiji. Ne? I uvijek postoji onaj jedan trenutak kad si ti spreman da čuješ neku informaciju i onda ako ti ona dođe, onda se ona lijepo zalijepi na to plodno tlo. Ti kažeš, pa vidi ovo sam čuo 100 puta, a tek sad mi je sjelo. Yoga sutre su dosta kompliciranije od toga, jer svaka ta riječ u tom svakom stihu ima brdo značenja, budući da su yoga sutre na sanskritu. Sanskrit kao takav je izuzetno kompleksan, zato što je to... To je konceptualni govor, odnosno konceptualni jezik, to nije ni govor, u koji sad neću sad previše ulaziti u detalje, ali svaka riječ je koncept, više njih, spoj koncepata, tako da nad svakom sutrom se kontemplira dugo i zato su one tako interesantne i zato su dan danas aktualni, iako je prošlo puno, puno tisućljeća od kad je to se sve napisalo, ne? Dakle, yoga sutra je zapravo njihova poanta, odnosno to je priručnik, da se razumijemo, to nije sad neka teška filozofija. To je priručnik kako se treba ponašati da bi bio što? Da bi bio sretan. Jer yoga je, cijela ideja joge je da smo mi svi u našoj srži savršeni i da bismo svi mi trebali biti sretni i slobodni. Ne? Naravno, mi imamo 1000 izgovora zašto nismo ni sretni ni slobodni i danas ćemo pričati o jednome od njih. Inače, stanje joge, dakle stanje te sreće, podrazumijeva da si ti zapravo svjestan toga da si ti jedno sa okolinom. I možemo se mi sad zakačiti za ovaj ja sam cijeli svemir, ja sam kreator svega ovoga, ali ajmo se staviti u jednu skroz prizemnu situaciju, a to je kad ti voziš svoj auto i vani pada kiša i ti si na uzbrdici i znaš da on ne može krenuti i ti si taj auto, jel' tako? Ti i taj auto ste jedno, tu nema odvajanja, ti ne možeš jedan čas izaći van i pustiti njega da ode sam po toj uzbrdici. Znači, bivanje jedno sa svime podrazumijeva velike sitnice zapravo, ne? Vrlo, vrlo sitne stvari, ne sad to je golemo prosvjetljenje koje je za neke druge ljude, za neke tamo po špiljama. Ne, to je za nas koji živimo, dižemo se svako jutro i kuhamo kavu i postajemo jedni sa tom kavom, jel' tako? Čim je popijemo? Ok. Yoga sutre pričaju o osmjerokrakom putu joge. Pričaju one o puno toga, da se razumijemo. Za početak počinju tako što kažu joga počinje sada. E, o toj misli možemo kontemplirati cijelu večer. Šta to znači joga počinje sada? Joga jeste sada jer je uvijek sada.
jel' tako? Uvijek smo sada. Nikad nismo sutra, niti jučer. Uvijek smo sada. Zatim, joga za tebe počinje sada, jer ti si sad došao tu slušati joga sutrama. Dakle, samim time, sad je vrijeme kad si ti odlučio da je to vrijeme za to, jel' tako? I tako dalje, i tako dalje. Sad tu imam puno tumačenja da ne ulazim u detalje koji nisu tema današnjeg predavanja. Između ostalog, dakle, u joga sutrama imamo osmerokraki put joge. I to je aštanga joga. E sad, kad ja kažem aštanga joga, većina vas pomisli na ono što se događa u velikoj dvorani upravo sada. To je, jel tako, pozdrav suncu A, pozdrav suncu B i brdo asana, chaturangi i sve to jedva izdržiš do šavasane. To je aštanga vinyasa joga i to je samo jedan od stilova joge koji su nazvani prema ovoj ideji joga sutri, aštanga joga, aštanga, osam krakova joge. Znači, asane na koje svi mi mislimo kad kažemo joga nisu sve. To je samo jedan od osam krakova joge. Prvi krak joge bi bilo jedna vrsta suzdržavanja, jedna vrsta discipline o kojoj ćemo danas pričati. I ona se odnosi na ponašanje prema drugim ljudima. To se zove yama. Yama znači kontrola. Vratit ćemo se na to. Drugi krak joge je ponašanje prema samom sebi, odnosno jedna vrsta discipline koje se pridržavaš ti sam prema sebi. Ima ih pet yama i pet niyama i o njima ćemo pričati na ovih naših 10 predavanja. Jednu po jednu ćemo odraditi. Ne? Tek treća su asane, znači tek treći krak joge su asane. A zašto mi počinjemo naš jogijski put najčešće preko asana? Da vas čujem. To nam je najlakše. I to ti nekako tijelo i traži, i fino je, i ugodno je, i nije puno naporno uglavnom, i tako dalje. Tako da asane su uglavnom ulazak. Ne? Međutim, prva dva kraka joge smo preskočili kad smo ušli u asane. Sljedeći je pranajama, koju ste možda probali ovdje petkom. Ponekad je mi radimo na satu i tako dalje. Pranajama znači kontrola daha, odnosno pranajama znači kontrola, ali ujedno i oslobađanje prane unutar nas. Prane kao životne energije. U jogi se pranu kontrolira, recimo tako, dah, odnosno upravljamo tom pranom preko daha. Nakon toga zapravo ide onaj zanimljivi dio joge. Sljedeći krak joge je pratyahara. Pratyahara je povlačenje osjetila prema unutra. Naime šta, naša osjetila, svi ovi pipci koje imamo prema vani, i sluh i vid i sve ostalo, i njuh i dodir i tako dalje, oni nas konstantno bombardiraju razno raznim informacijama koje su svugdje oko nas. Ne? I mi smo zapravo konstantno u tom nekom bunilu od svih tih stvari koje dolaze izvana. Ne? Da bismo mi postigli stanje joge, to stanje jedinstva i stanje neke vrste sreće, mi moramo zapravo maknuti se od tih osjetila koja konstantno prikupljaju informacije i one su jako korisne, da se razumijemo. Mislim, ti moraš hodati po cesti i izbjeći autobus koji dolazi. Ali u trenucima kad možemo odbaciti sve te silne informacije koje dolaze izvana, imamo pratyaharu, odnosno povlačenje osjetila prema unutra. To je ovo što smo sada radili kad smo tražili točku tišine. Nakon toga nam slijedi koncentracija. Dakle, to je šesti krak joge, koncentracija, zatim slijedi meditacija i nakon toga je famozni samadhi, famozno prosvjetljenje, kako mi to volimo zvati. Odnosno, u pravom prijevodu to bi bilo uranjanje. Uranjanje u što? U sve. Znači, tu svijest da si ti jedno sa svime, to je samadhi. Samadhi je potpuna fizička svjesnost da si ti kompletno povezan sa svime oko sebe. I sa svim ljudima oko sebe, i sa svim prostorom oko sebe, da si ti jedno sa svime. Ne? To je to famozno prosvjetljenje o kojem svi pričaju. Naravno, prosvjetljenja ima više razina, možemo poslije, ako budete htjeli, pričati o tome. Ono što sam htjela vam samo na brzinu kod ovih predstavljanja, ovih osam krakova joge objasniti je, dakle, ne morate ih pamtiti na ovaj način jer su oni jako logični kad krenemo s druge strane.
Znači, kad krenemo od toga da recimo, evo jedan Patanđali, on je definitivno doživio samadhi da bi uopće mogao prenijeti te svoje ideje drugim ljudima. Ne. Kako se dogodilo da je on doživio taj samadhi? Šta je morao napraviti ono u svakodnevnom životu da doživi to prosvjetljenje? Kako ga je doživio? U meditaciji, no tako. Mislim, teško da je hodao po cesti i vozio po rotoru i odjednom ga je zviznuo samadhi. Ono, može, ali sumnjam. Dakle, da bi uopće mogao biti u stanju meditacije koja je potrebna za samadhi, treba ti što? Što smo sada malo prije radili? Kontemplaciju, recimo to tako, jel tako? Treba ti neka vrsta fokusa, jer ti kad sjedneš u meditaciju, nije da ti odmah sjedi i odmah meditiraš ko lud. Ne moraš se fokusirati, moraš se skoncentrirati, moraš malo doći sebi, jel te? I moraš se skoncentrirati na nešto. U meditaciji najčešće se koncentriraš na dah. Ne? Možeš se koncentrirati na neki objekt ako hoćeš. Ali načelno, u principu, da bi ti uopće mogao doći do stanja meditacije, treba ti kontemplacija. Ne? Šta ti treba za unutarnji fokus? Mir. Dobro. Kako ćeš dobiti taj mir? Reguliranjem daha. Jel' tako? Zato što dah ti kaže kad si miran, kada nisi. Jel' tako? Kad nisi miran, onda ti je dah brz. I u principu sa dahom kontroliraš svoje stanje mirnoće, odnosno stresa. Kad si pod stresom, kako dišeš? Plitko i jadno, je tako? E, znači, uz pomoć daha ti zapravo dobivaš taj unutarnji fokus. Ne? Šta je uopće uvjet da bi ti imao kontrolu daha? Šta? Dobro. Dakle, dah je unutar tijela, tako? Znači, želiš imati kontrolu nad tijelom, to su asane. Znači, šta smo, čemu smo sad pričali? Znači, možete zamisliti ovih osam krakova kao babušku jednu. Ne? Na vrhu je samadhi. Da bi dobio samadhi, treba ti šta? Meditacija. Ne? Da bi dobio meditaciju, treba ti šta? Kontemplacija. Da bi dobio kontemplaciju, treba ti povlačenje osjetila unutra, jer inače si sav raspršen svugdje naokolo. Tako. Znači, da bi dobio to sve skupa, tako, treba ti pranajama, kontrola daha, da bi odbacio sve ovo izvana. E sad, znači, sad nam tu tek dolaze asane. Asane su zapravo tu da bi ti mogao u jednom trenutku doći do pranajame. E sad, jedan jogi koji krene preko asana u jogu, radi svoje asane, onda mu neko da pranajamu i kaže super, mislim pranajama kao takva, ako niste probali, svakako probajte, to je fantastičan osjećaj nakon pranajame. Ne? I može napraviti sve ovo drugo, znači kontemplaciju i meditaciju i doživjeti neku vrstu prosvjetljenja. Međutim, Patanđali sam kaže da bez prva dva kraka joge nema samadija, nema joge, nema sreće. Znači, taj put do sreće kojeg je on tako opisao je put do sreće kojeg može dostići apsolutno svako. Međutim, bez temelja, a to su prva dva kraka, možeš ti sjediti u meditaciji do ne znam kad, neće se dogoditi stanje sreće. Okay? I zato smo mi odlučili da će ovih naših 10 predavanja biti baš vezano za ta prva dva kraka. Znači, jame su univerzalni moralni napuci za ponašanje i razmišljanje. I sad mi svi mislimo da znamo što to je, jel' tako? Učili su nas u školi kako se trebamo ponašati prema drugim ljudima, jel' tako? Ne baš. Nažalost, ovu lekciju je svaka škola preskočila. Pa kao, budi pristojan, reci hvala, je bila ona pjesmica neka. Hvala, molimo, prosti, izvoli. Super. Ali nije dovoljno. Nije dovoljno. Jer ono što nas nisu naučili je zapravo odakle kreće svo to naše, svi ti naši odnosi prema drugim ljudima, odakle bi trebali kretati. I iz perspektive joge odgovor je vrlo jasan, trebali bi kretati iz ljubavi i poštovanja. Tako. Sad ću vam ih samo nabrojati pa ćemo se baciti na prvi. Znači, jame,
prvi je nenasilje, znači prvo pravilo ponašanja je nenasilje i s njime ćemo se mi danas baviti. Drugo pravilo ponašanja je ne krađa, neotuđivanje razno raznih stvari, od stvari do energije, do svašta, do riječi, ideja, svega. Kao što ćete vidjeti, svako od ovih riječi vama se čini kao, uvijek ti se na prvu čini kao nenasilje, ma naravno. Naravno da znam što je nenasilje. El, danas ćemo ući malo dublje u to pa ćemo vidjeti jesmo li mislili baš to tako ili drugačije. Ne. Ista stvar je i sa svim ovim ostalima, znači ne krađa. Satija je istinoljubivost, iskrenost. Opet, puno kompliciranije nego što bi rekao je ja se idem okolo i ja sam iskren ono, prema svima. Dakle, to najprije nije točno, jer prvo i osnovni si iskren prema sebi, ali dobro. Na to ćemo se vratiti, to je sljedeće predavanje. I jako je zanimljivo, zato što u jogijskoj filozofiji ti lijepo kaže da satija se odnosi na sve ono što si rekao, a povrijedilo je druge ljude. I onda su tu uvijek rasprave oko toga. Da li treba nekome nešto reći, zato što je istina. Šta je istina? Šta je istina? Istina je jako subjektivan pojam, jel' tako? Mislim, ako vani pada kiša, to je naša istina, nas tu. Ne? Ali nije istina onom koji je u rijeci. Mislim, njemu ne pada kiša. Mislim da počnemo od toga. Ne? No dobro, kažem, o tome ćemo puno pričati. Zatim je brahmačarja. Brahmačarja je jako jedan zanimljivi koncept kojeg možemo, možemo krenuti od toga da bi to bio celibat, do toga da bi to bila seksualna odgovornost, do toga da bi to bilo poklanjanje svoje energije u svoj duhovni put. Znači, to je jedan koncept koji je opet jako, jako širok. Ne? I zadnja peta jama je aparigraha, odnosno nenagomilavanje. Šta je u našem društvu, jel te, mi samo nagomilavamo 80 i par cipela, ću si kupiti jer su baš super. Ono. I možeš, ako znaš šta radiš i zašto to radiš. Ali kažem, na tome ćemo doći kada budemo pričali o tome. Drugi krak joge ćemo samo spomenuti, to su nijame. To su neki koncepti koji su vezani baš za ponašanje prema samom sebi. To znači disciplina za svoju duhovnu praksu, to znači proučavanje samoga sebe, to znači predavanje nekih svojih bijesomučnih ideja malo većim silama, to znači zadovoljstvo svime što ti se dogodi u životu itd. To su nijame, isto tako kažem, svakom ćemo se baviti posebno pa će to biti vrlo zanimljivo. Onako. Inače ja ove jame i nijame zovem 10 zapovjedi i onda se uvijek sjetim Al Pacina koji ima jedan odličan film, ima u kojem je on đavolji neki đavo. Koji je došao i rekao, znaš šta, onih 10 zapovjedi. E, to je Bog dao samo zato da vidi kako se koprcaš. Kako se koprcaš i ne možeš to izvesti. Jel' tako? Tako slično su vam jame i nijame. Samo što su jame i nijame dosta širi onako pojmovi od ovih naših vrlo brutalnih 10 zapovjedi koji su onako jasni. Znači, prva tema naša je ahimsa. Ahimsa znači nenasilje. I to vam je Yoga Sutra druga knjiga, stih 35. Koji kaže da kad prestaneš štetiti drugima, i drugi će prestati štetiti tebi. Tako. Znači, kad prestaneš biti nasilan prema drugima, i drugi će prestati biti nasilni prema tebi. E, kad to kažeš ljudima, oni kažu, nje, yeah, right, ono. Aj, molim te, odi do dućana pa mi reci. Ono, odi do dućana potpuno nenasilno pa mi reci jesu li svi drugi nenasilni prema tebi. Međutim, naravno, uvijek kod ovakvih koncepata stvar je u tome da treba vremena i treba ti ta volja da izgradiš taj svoj balon u kojem funkcionira tvoj život. Svi smo svjesni da imamo jedan balon u kojem živimo, jel tako? I sad recimo kad si jogi, tvoj balon je pun joge, ljudi koji se bave jogom, ima malo ljudi koji su pod stresom, na ovaj način na koji možda bi bili da radimo u korporaciji, jel tako? Imamo ljude koji skroz se drugačije ponašaju u tom balonu nego da radiš što? U korporaciji, nisam htjela neku spomenuti, ne, u banci, kužiš, gdje se ljudi drugačije oblače, drugačije ponašaju, sve ti je drugačije. I okej, ti možda imaš svoje prijatelje, svoje obitelje, ovo ono, ali taj tvoj balon je potpuno drugačiji od mog. Ne. I
Ahimsa, da bi tvoj život postao nenasilan, znači ti postaješ nenasilan i tvoj balon polako, polako poprima taj tvoj, tvoju aromu nenasilnosti. To se tako otprilike desi. Vrlo suptilno, vrlo nježno. I zato su te sutre tako komplicirane jer ona ti kaže u glavu što će se dogoditi. Međutim, put do tu je jako dugačak. Mislim, vrlo je nejasan. Mislim, kako to misliš ako ja sam, nisam nasilan, svi će ostali biti okej? Okay. Hoće. Stvarno hoće. Ali treba se malo posvetiti tome. Znači, to je prvi korak da bi uopće došli do neke jogijske sreće. Nenasilje se odnosi, znači, na ponašanje prema svima drugima. Međutim, ponašanje prema svima drugima kreće od nas samih. Pa samim time, ahimsa će se odnositi i na ponašanje i razmišljanje nas samih prema samima sebi. Jer jako je teško, pogotovo kad si nasilan prema samome sebi, ponekad je teško to uočiti. Recimo, evo ti primjer. Previše radiš. Je li to nasilje prema samome sebi? Je. Ili došao si na 4 sata joge svaki dan. Isto, mislim, too much je. To je malo nasilno. Osim ako imaš neki cilj koji je okej, neki tvoj. Ali dakle, mi konstantno imamo nasilje prema samima sebi kojeg nismo uopće svjesni. I ono što ja svaki put me to potpuno onako skrene mi misli, onda shvatim da ja to sama sebi isto radim. A to je, znači, ta ljubav prema samome sebi je dosta onako, nije baš shvaćena, jel tako? Jer kao, ti bi samog sebe trebao bezuvjetno voljeti, jel tako? I ti se rodiš kao malo dijete i sjećaš se tog trenutka kad si mali i trčiš naokolo i svijet je divan i ti voliš i svoje roditelje i sve voliš i samog sebe apsolutno voliš, jel tako? Međutim, negdje po putu izgubimo tu ljubav prema samima sebi, baš zbog toga što se događaju razno razna djela i riječi i misli, a misli pogotovo, koje nas onda dovedu u neko stanje koje nam je kao normalno, jel te, i onda se nađeš u to da radiš 24 sata dnevno, 7 dana tjedno, da si na službenim putevima, da si nesretan doma, ali to je kao sve normalno, ja sebe puno volim. Stvarno, je li to stvarno tako? Da se vratimo na našu himsu. Znači, himsa u sanskritu znači govoriti ili misliti ili činiti djela koja su nasilna, agresivna, šta god, prema svima drugima. Ne samo bićima, nego i idejama, i konceptima, i religijama, i rasama, i dakle svemu što postoji. To je univerzalno učenje i odnosi se na apsolutno svaku situaciju, zato što jednostavno nasiljem se nikad ništa nije riješilo. I sad mi možemo pričati o ratovima koji su događali tu kod nas. Jel se to riješilo? Se stvarno ovim ratom zadnjim išta riješilo? Ništa se nije riješilo. Mi ćemo svi opet biti u istoj državi, da se razumije, vrlo uskoro. Ali hoću reći, nijedan agresivan čin nikad ništa nije riješio. Međutim, ono čemu mi danas pričamo nisu samo djela, nego nasilni možemo biti kako? Ok, u dijelima. Mislima. Riječima. Znači, kad dođemo na fizičku razinu, to je lako. Tako, na fizičkoj razini, mislim, ti fizički možeš uništiti tjelesnu formu neku. Tako. Međutim, kad dođemo do verbalnog nasilja, tu možemo puno više štete napraviti, jel tako? Iako ti se čini načelno da je bolje da nekome kažeš šta mu spada, nego da mu odvališ šamarčinu, zapravo te tvoje riječi puno više bole nego ta šamarčina. Tako. I bole dugo. Dugo bole. U krajnjoj liniji, lako se i suzdržat, tebi dođe da razvališ šamarčinu, jel te? Ali u principu nije teško se suzdržat. Kažeš, ok, ajde, udahnit ću i bit će bolje. Tako. Ne dođe ti toliko poriva za nasilnim fizičkim činom, ne dođe ti da iščupaš biljku iz parka tek tako.
ono, osim ako si ludi tineđer, pijani, ali dobro. To su neke ekstremne situacije, ali u principu relativno lako se oduprije tom porivu da budeš nasilan i agresivan fizički. Ne. Međutim, verbalno nasilje, tu smo malo smo tu slabiji, jel tako? Verbalno nasilje već... Šta bi bilo, šta se čini, šta bi bilo verbalno nasilje? Ok, pošalješ nekoga negdje, fine. Osim toga, ovo je interaktivno predavanje. Kao neka manipulacija, recimo. Naprimjer, manipulacija, odličan primjer. Super, dalje. Omalovažavanje. Ponižavanje, vrijeđanje. Šta je s traćanjem, ogovaranjem? Mm-hmm. Jel' tako? Šta je sa to, bezobrazlukom bilo koje vrste? Šta je sa govorom mržnje? Njega smo potpuno zaboravili zato što nismo mi ti koji govore te ružne stvari, jel' tako? Treba zatući ovog i onog jer je ovaki i naki. Nismo to mi rekli, samo to tu negdje onak stoji, jel' da? To onak... Sa strane stoji ta neka ideja, ovi nisu dobri, njih bi trebalo. Međutim, dakle, verbalno nasilje, opet, treba ti kontrole, ali možeš se tu spriječiti. Možeš ga uočiti, možeš ga vidjeti, možeš ga spriječiti i treba volje, treba discipline, ali to je sve ok. Međutim, onda dolazimo do mentalnog nasilja i tu smo svi skupa pali na ispitu. Mentalno nasilje bi se opet odnosilo na što? Mental bi se odnosio na što? Na misaoni proces. E, u našim mislima ima puno stvari. Puno toga se događa u našoj glavi. Previše toga se događa u našoj glavi. I ono što je vrlo, vrlo nezgodno tu, a to je da misli tebe čine onim ko ti jesti. Imate jedan sjajan citat Budin koji kaže: misao se manifestira kao riječ. Čak i kad ti misliš da nisi rekao, ti si između redaka svašta rekao drugim ljudima, pogotovo oni koji te poznaju. Uf, sve čuju. Riječ se manifestira kao djelo. Djelo postaje navika, a navika se učvršćuje u osobi. I mi svi znamo da naš život je zapravo rezultat naših misli. To nam je jasno već do sada. I onda kaže Buda, zato pazi na misao i neka ona nastane od ljubavi i suosjećanja prema svim bićima. Jer kao što sjena prati tijelo, tako i mi postajemo ono što mislimo. Dakle, misli nas mijenjaju na fizičkoj razini. Okay? Kad krenete u istraživanja toga kako se mozak sam mijenja, jel te, kako impulsi putuju, mislim, tvoja misao ga mijenja na fizičkoj razini. I ona tebe mijenja na fizičkoj razini. I ako imamo nasilne misli, imat ćemo i nasilne riječi i nasilna djela. Koliko god se mi možda mislili da se kontroliramo. Tako da, ono što je ahimsa, dakle, najpoznatiji predstavnik ahimse bi bio ko? Nenasilja. Gandhi. Gandhi koji kaže, budi promjena koju želiš vidjeti u svijetu, jel da? Gandhi sam kaže da je mentalna himsa, mentalno nasilje, najgora moguća stvar od svega. E sad, dakle, jedna stvar je mi, jadni mali individualni pojedinci, jel te, mislimo svoje, a ja bi njemu, a on meni, a ne, ne. Međutim, dakle, mentalno nasilje nije samo u našoj glavi, jel tako? Mentalno nasilje je svaka mržnja koja se događa oko nas. Znači, apsolutno svaka mržnja koju primijetiš je mentalno nasilje, ne samo nad tobom, nego nad svima nama. Ne. Svaka zla riječ koja se dogodi u mentalnom procesu, odnosno u našem mentalnom polju, bilo da je mi pročitamo na kiosku slučajno usput dok idemo na naslovnici nekoj, bilo koje riječi koje nisu ugodne i koje nisu krenule od ljubavi, sve to mentalno nasilje. Ne? I to će se manifestirati kao nasilje, neminovno. Samo je pitanje trenutka kad će se to dogoditi. Ne? Mentalno nasilje su svaka mržnja, svaka predrasuda, svaka ljutnja.
I oni su mentalno nasilje i korijen svih ostalih, i verbalnog, i fizičkog, i tako dalje. Znači, mentalno nasilje je ono što nama ne padne na pamet. Kad ja kažem nasilje, vi zamislite dva frajera koji se mlate, jel tako, nekoj tamo, nekom tamo ringu. Ali nije, mentalno nasilje je dnevnik. To je čisto mentalno nasilje, uopće ne mogu ulaziti u to. Evo, odmah mi krenu nasilni porivi, čim se sjetim dnevnika. Ne. Ono što je zapravo najveći problem kod mentalnog nasilja, dakle, ono je utkano u sve naše svakodnevne aktivnosti. Ne. I ne primjećujemo ga. Jer cigići su glupi i loši. Mislim, stvarno. Stvarno. Azijati imaju malog. Aha. To svi znamo. Jel' tako? A Slovenke su ružne. Sve su ružne. Totalno mentalno nasilje. E, a što ćemo onda kad ja nisam završio faks i nemam dovoljno para i jadan sam i bijedan i nisam dovoljno vrijedan. Uh-huh. Što ćemo s tim? Jel' tako? Jel imaš dovoljno veliki auto da bi bio vrijedan? To je sve užasno, strahovito mentalno nasilje koje se konstantno događa. Dakle, marketing je oružje mentalnog nasilja, jel tako? E, nikad nisi ni dovoljno mlad, ni dovoljno lijep, ni dovoljno pametan, ni dovoljno bogat, ni dovoljno uspješan, ni dovoljno ne znam ja šta, ništa, nisi dovoljno ništa. Ti si jadni, bijedni koji treba kupiti te cipele jer bez njih si ništavan. A taj šampon ako nemaš, gle, ono, sorry, jel ta frizura ti je katastrofa. To je, dakle, mi živimo u mentalnom nasilju i to je sveopći problem kojeg nismo uopće svjesni. A nasilje nad životinjama, dakle, samo da se vratim na ovaj marketing, jel te? Mislim, ako ste primijetili, a vjerojatno jeste, ja nemam televiziju, ali to su mi rekli. I sjećam se od prije. Većina reklama na televiziji je za mlijeko i meso i mliječne proizvode i takve stvari. Dakle, jedna Milka je mliječni proizvod, jel tako? Koji kaže krasne ljubičaste krave pasu po zelenim travnjacima i onda sve sretne nama daju čokoladu. Mislim, sorry, ali to je mentalno nasilje jer to nije točno. Ajde, reci mi istinu pa ću onda odlučiti što ću s time. Ali dobro. To je. Ono što je problem je što kroz marketing nama neke stvari postaju kao kvazi normalne. Evo vam primjer. Dakle, moja prijateljica ima dijete koje ima 3-4 godine, 5-6, već puno, koje je alergično na mlijeko. I mislim, taj dječak je alergičan, vrlo fizički alergičan na mlijeko. Međutim, njegova baka, koja nije njena majka, nego majka njenog muža, ona konstantno njemu daje mlijeko. I toplo mlijeko, i mlijeko u kakao, i mlijeko u ovome, i mlijeko u onome. I sad, dakle, ta moja frendica, ona je luda. Mislim, otruješ mi dijete, on ima ozbiljnu alergijsku reakciju nakon svake te šalice mlijeka. Mislim, to ne smijemo to raditi. I dakle, žena koja to radi je psiholog. Dakle, nije ona neka tamo bedasta žena, ko zna odakle, nego mislim, to je jedna educirana žena, intelektualka, koja svojem unuku konstantno gura mlijeko. Zašto? Jer mlijeko je dobro za djecu i djeca trebaju piti mlijeko. Mislim, sorry, za početak, tele je ono koje pije mlijeko, da bi, jel te, što kaže Pejić iz Makronove, kaže, kle, u 3 mjeseca jedno tele mora narast od male bebe do ogromnog stvora od 300 kila. Ne. Je li ta energija mlijeka koja njemu treba doista ono što i nama treba? Ne. Dakle, ozbiljno se zapitajmo, je li nama stvarno treba mlijeko, to je broj 1. A broj 2, čovječe, dajte mentalni otrov kompletno izdeformira da ti više nisi u stanju razmišljati uopće svojom glavom. I tu dolazimo zapravo opet do strahovitog problema, a to je da mi konstantno razmišljamo o tome kako planiramo to, razmišljamo, ali zapravo ne mislimo uopće, nego samo hvatamo koncepte i mentalne agresije koje se događaju oko nas i iz toga pokušavamo nekako svoj život iskalkulirati, iskoncentrirati, da mi budemo kao malo zadovoljni u tome svemu. Tako. Imamo još jednu stvar, a to je, dakle, ok, znači riječi, djela i misli, šta još postoji? Patanđeli o tome nije pričao, ali meni je to su mene moji učenici podsjetili. Kaže, postoji još jedna stvar.
Propust, je li tako? Da li možeš biti nasilan propustom? Apsolutno možeš biti nasilan propustom. Ono, za početak ne ugasiš taj dnevnik, kužiš, nego konstantno puštaš da ti ta buka ono, dolazi izvana, jel te? Ne brineš se o sebi, to je propust. Ne, ne nahraniš ptičice kad je vani snijeg, to je propust, to je ozbiljan propust i to je nasilje. Ne pomogneš prijatelju koji je u nevolji, iako te on možda nije zvao jer je sav jadan i tužan i ti znaš da je on jadan i tužan, ali kao nećeš se petljati jer nije me zvao. Sorry. Propust. Na, radiš nasilje. Ne? Tako da, ako ne sudjeluješ u stvaranju boljeg svijeta, radiš nasilje propustom. E pa sad ti vidi. Ne? I zato sam ja krenula od onog Pacinovog. Kako ćeš to? Kako ćeš to? Mislim, ko prsaš se u ovoj prvoj, ovo je samo jedna od 10 koncepata s kojima ćemo se mi zabavljati na ovim predavanjima, ozbiljno je toliko prcanje, ne? Ono što je strašno važno tu, dakle, ovo je jama, to znači nešto što kreće iz tebe i djeluje prema vani. To kreće iz tebe. Znači, da bi ti bio nasilan prema ljudima, prvo bivaš nasilan prema sebi. Tako. Svaka šamarčina koju ćeš opaliti nekom kretenu, odakle je krenula? Od toga da si ti pobjesnio, je li tako? Znači, šta si prvo si radio nasilje sebi? Ne? I sad, naravno, to su jednostavne stvari. Šta idemo dalje u kompliciranije mentalna stanja, to si radimo sve veće i veće i veće nasilje nad samima sobom. Ne? I mislim, naravno, da se to odnosi na to da ti ne unosiš u sebe stvari koje te truju, na primjer, jel te? Pušiš, piješ, jedeš konzerviranu hranu. Mislim, sorry, to ti je nasilje, čisto ono fizičko nasilje nad samim sobom, jel' tako? Sve što znaš da nije dobro za tebe je nasilje nad samim sobom. Ne? I možemo imati 100 izgovora zašto smo pojeli tu čokoladu i možda ona u tom trenutku nama donosi nešto, ali odvaži i kažeš, ok, ova čokolada je nasilje prema mom celulitu, međutim, ja sam sad nesretna, ja ću je pojest i baš me briga. Ok, fine, razradili smo to i to onda nije reakcija, nego je to naša akcija. Voljna, promišljena, neću reći proračunata, ali ono. Ok, ok. Međutim, šta je sa našim samoočekivanjima? Ja nisam dovoljno dobar, tako? Neovisno o onom marketingu tamo. Nikad nisi dovoljno dobar u nečem. Nikad nisi dovoljno lijep za nešto. Tako. Šta je sa našom željom da udovoljimo okolini? To se upetljamo uvijek u 100 problema. Naša želja da udovoljimo okolini je ogromna. Tako. Mi zapravo cijeli svoj život želimo biti jedno s tom našom okolinom. Međutim, radimo to na potpuno krivi način. Umjesto da radimo to iz ljubavi neke, velike ljubavi prema sebi i prema toj okolini, radimo to sa izgovorima. Tako. Dakle, ti voliš svoju obitelj, ti želiš biti sa svojom obitelji za Božić. Tako. Međutim, to božićno okupljanje je majko moja na što se to svede na kraju. Da si ti prisiljen po snijegu ići negdje samo zato što u 3 popodne je tamo obiteljski ručak. Umjesto da napraviš to iz ljubavi, drugačije. Tako. Mislim, to je jedan moj primjer, pa neka stoji. Ali, dakle, ono što te tjera da uopće ideš u tu želju da udovoljiš okolini je tvoje mentalno nasilje nad samim sobom, da nisi već do sad dovoljno udovoljio. Je li tako? E, uvijek možeš više udovoljiti okolini. Gdje je ta granica onda? Ne, nema granica. Nema granica. Dakle, svaka nasilna reakcija je rezultat toga da si ti jadan, bijedan, nemoćan. Tako. Kad si ljut, šta je to? Ti si ljut. I onda te boli želudac. Tako. Onda ne možeš jest ili pojedeš 10 čokolada. Kužiš. To je čisti otrov. Ti si ljut, to je otrov za samoga sebe. Tako. I odande kreće nasilje. Kreće od otrova kojeg prvo sam sebi popiješ sam, e onda razvališ po svima drugima. Tako da to je ono što je strašno važno. Dakle,
Mnogi misle da kad ja spomenem ili općenito kad netko spomene koncept nenasilja prema drugima, da činiš uslugu drugim ljudima s time što si ti prema njima nenasilan. Međutim, ne. Upravo je suprotno, ti činiš uslugu samome sebi. I posljedično i svima ostalima. Ali ako idemo gledati iz ove perspektive, ajde da ja budem sretan, što je tema naših predavanja, onda ajmo probati odavde. Znači, svaka agresija koju napraviš je otrov za tebe. I sad možete za svoju mentalnu zadaću vidjeti gdje ste vi u tome. I to od ovih banalnih stvari. Naljutite, kako te naljuti najviše, ovi tvoji najbliži naravno, te naljutite momentalno. No. Osjeti kako krene ta erupcija unutra tog vulkana i mislim šta, ti si loše i živčan si cijeli dan zato što te netko iznervirao. Ne, nego si ti dozvolio da te nešto iznervira i onda si sam sa sobom popio otrov i onda sad čiziš na sve strane. To je nasilje. Ne? Tako da, nasilje vas također uvijek vodi u osjećaj odvojenosti od drugih. Jel tako? Znači, čak i kad vidiš neko nasilje vani na cesti, imaš taj osjećaj odvojenosti. To je osjećaj koji te čini nesretnim. I zato joga kao takva, znači joga kao riječ, znači ujarmiti, napraviti nešto cjelovitim. Ne? Ona te želi napraviti dijelom cjeline. Znači, ona želi da ti shvatiš da si ti dio cjeline. Jer svaki put kad si ti odvojen, kad imaš osjećaj tog odvajanja, je to, kad se naljutiš, ti si odvojen od cjeline, jel tako? I samim time si nesretan. Ne? Tako da to te vodi baš do tamo. I da se razumijemo, mislim, naše društvo danas stvarno živi u nasilju. Ali to nije samo naše društvo danas. To je od uvijek tako. Jel tako? Mislim, 15. stoljeću je isto bilo užasno puno nasilja. Uvijek je bilo užasno puno nasilja. U većini zemalja na svijetu je užasno puno nasilja. Ok. I mi onda šta napravimo s time? Uzmemo to kao izgovor, jel te? Jer mi živimo u društvu nasilja, pa samim time morali bi se ponašati tako. Jel te? U krajnjoj liniji ovaj zahtjev da ti radiš 24 sata dnevno, 7 dana tjedno, jel te? To je kao neki vrsta uvjeta društva da bi ti funkcionirao unutar društva. To je strahovito nasilje koje se očekuje od tebe. Tako, da budeš nasilan prema sebi na taj način. Odi, molim te na rotor. Evo, ja svaki put kad idem u studiju, onda prođem preko rotora. Majko moja. Ja svaki put strašno se trudim da ne poludim od agresije koja se događa oko mene. Ne. Naravno da to djeluje na nas, ali apsolutno je naša odgovornost da mi to u sebi zatremo, tu klicu koja se desi taj čas, i da se ponašamo onako kako bi se željeli ponašati, a ne onako kako nas nešto odvuče i onda se mi ponašamo, uopće ne razmišljamo o tome što radimo. Dakle, cijelo to društvo u smislu hijerarhije, u smislu birokracije, u smislu administracije je nasilno. To je činjenica. Evo, mislim, sjećam se jedne babe, ja sam gradila kuću u nekom trenutku i onda sam donijela neke papire, To je trajalo 9 mjeseci, to sve natezanje oko te papira. Onda smo donijeli te papire tamo, onda je rekla, a vidi baš zgodno, ovo će sad ovdje ležat mjesec dana. Taj čas ti bi ubio bi je, zadavio bi je, razumiješ? Jer to će sad ležat ovdje mjesec dana i ti znaš kako funkcionira naša administracija, birokracija i sve ostale acije. Tako što se sve čeka, ne bi li ti čekao, ne bi li se činilo da je to dovoljno vrijedno. Umjesto da ti to da tada, da se ti možeš useliti u svoju kuću, kužiš, prestat plaćat stanarinu tamo, i počet raditi na nečem, jel tako, bivat produktivan. Ne? Mislim, administracija te konstantno zaustavlja u tvojoj produktivnosti. Naravno te to čini ljutim i bijesnim. I onda šta? Piješ otrov, jel te? Pas mater, a nemoćan si, jel tako? Nemoćan si. I uvijek kad si nemoćan, desi se taj otrov. To je zanimljivo. To je zanimljivo. Možeš prepoznati taj trenutak kad ćeš ti biti agresivan je trenutak kad si nemoćan. Jer onda pokušavaš posegnuti za nekim alatom koji će ti pomoći i čini ti se taj čas da je to neka vrsta nasilja. Zašto? Zato što nisi razmislio.
nego si samo odreagirao, ne, samo zato. Općenito ima još jedna stvar, još jedno nasilje zanimljivo oko nas, a to je ljenost. Ljenost je također nasilje, jel' tako? Se možemo složiti oko toga. Inače, ljenost vam je jedina prepreka jogi, to je isto zanimljivo. Ne? Ljenost je, nisam sigurna li to Patanjali ili nije, ali, dakle, ljenost kao takva je jedina prepreka tome da ti budeš sretan. Mm-hmm. Dakle, ljenost je agresija prema samom sebi. I ako se ti nisi taj dan digao s kauča, nego si gledao filmove i tako si proveo 6 mjeseci i apsolutno ništa nisi napravio, bio si zapravo nasilan prema samome sebi i onda posljedično, naravno, i prema svima ostalima. Tako. To bi bio propust otprilike, ne? Ali budući da svoju ljenost ti trebaš moći i znaš je kontrolirati, jel te? Možeš se spriječiti u tome, možeš se sjetiti. Možeš si ti dozvoliti da pogledaš 2 filma u jednu nedjelju popodne, da se razumemo, nije pitanje da ti moraš konstantno nešto trčat, ne? Ali ti znaš kad si ljen, kužiš, i znaš kad si to možeš dozvoliti bez grižnje savjesti, ali znaš i kad ne možeš i kad će doći ta grižnja savjesti. A grižnja savjesti je najgore opet što sebi možeš napraviti i apsolutna agresija, jel tako? Na samom sebi. Inače, pakost također, osveta je najgore što sam sebi možeš napraviti, jel tako? Jel ti danima, tjednima, mjesecima, satima, whatever, smišljaš kako ćeš se ti osvetiti. I sve te dane, sate, mjesece sam sa sobom piješ otrov, jel tako? Oni drugi tamo ni ne zna. Taj neki nad kojim ti smišljaš lijeku osvor, nema pojma da se ti to ždereš, grizeš, ubijaš, ne? Tako da, ono što sam zapravo htjela poentirati s ovime je, mi smo ono što čini svijet. Mi smo društvo, jel' tako? Mi smo taj sustav koji nas tlači, jel' da? Dakle, budi promjena koju želiš vidjeti u svijetu ili ti si potpuno odgovoran za to što se zbiva. I tu obično ljudi onako malo stanu i kažu, nisam, ja sam jadan i mali. I jedan. Tako. Međutim, ti si apsolutno i 100% odgovoran za sve svoje misli, za sve svoje djela, za sve svoje riječi, za sve svoje propuste. Jel tako? Niko drugi nije odgovoran osim tebe. Tako. Također si odgovoran, znači, ako ne sudjeluješ u svijetu na način da ga činiš boljim. Jer ja sam mogla sad dosta doma i vi svi skupa isto i svijet ne bi bio bolji. Sad će biti bolji, jel' tako? Nakon što smo ovo podijelili između nas. Vidim. Veliki optimizam, vidim.